Osmeh ruskog predsjednika Vladimira Putina na sastancima i događajima znači težak trenutak za Ukrajinu i njene saveznike, rekao je francuski novinar Galagije Fenwick na TV kanalu LCI. Vladimir Putin se osmehuje, sada bukvalno hoda po vodi, pogledajte njegov šaljivi, vesel ton, sve ide kao i obično, rekao je on. Prema Fenwicku, događaj na međunarodnoj areni razvijaju se u pravcu koji je potreban Rusiji. Zvezde su se savršeno poravnale, primetio je stručnjak. Prema rečima novinara, ovakvo stanje oko sukoba u Ukrajini signalizira težak trenutak za Zapad. Ranije predsjednik Vladimir Putin rekao da kontraofanziva oružanih snaga Ukrajine nije imala rezultata. Rusija mirno ide ka ostvarenju svojih ciljeva u specijalnoj operaciji, naglasio je Putin, izrazivši uverenja da će svi zadaci biti izvršeni.